Moramo se skroz dole spustiti ovim putem. Izgleda poprilično opasno. Ja sam snimio mali dio, čisto da vidite kako izgleda. Dan je super počeo. Na početku staze smo odmah našli markicu za sreće. Danas idemo na Visočicu, na vrh Vito i sa tog vrha na vrh Drustva, tako nešto zove. Nije dug put, a krajolik je prelijep. Dok uživamo u ovom lijepom pogledu, samo da kažemo da smo na pola puta do Vite. Do ovog Drstve, nije do Vite. Do jednog jesmo. Jes. Koji pogled! Evo nas i na vrhu Drstva, 1808 metara nadmorske visine. Ovdje ćemo malu pauzu, malo jest, malo odmorit, pa nastavljamo na malom velikom brdu i dalje za Vito. Završili smo s posjetom Drstvi, odmorili, nešto pojeli, popili, uživali u nevjerojatnom pogledu. Vidjeli Lukomir odavdje, kako ko neko je čorav, neko je vidio. Sad idemo na malo i veliko brdo, a dalje putem do Vite.
Da. Treći put časti. Može. Evo nas, koja će nam biti. Najteža, najljepša i najstrašnija ruta kojom smo išli. Evo nas, na 1060 metara nadmorske visine, na vrhu Vito. Umorili smo se, bilo je dobro, bilo je strašno na jednim mjestima, ali bilo je veoma zanimljivo. Dio puta se ide po rubu, ima mjesta gdje je pravo klizavo, na mjestima treba iskakati, ali dobro, sve nam se upalo. Sad ćemo malo odmoriti, pa idemo kući. Ide najslađi dio. Najslađi dio nizbrdo. Sad nas slijedi put kući. Ne idemo istim putem, idemo sad dalje. Još malo ćemo po rubu hodati i onda šuma i na kraju autić. Evo ako mi smo promašili ovu markaciju, ona vodi do puta kojim se silazi odavdje. Tako da nemojte nastavljati ovim putem ako želite ići dalje, odnosno vraćate se kući. Put je ovamo dole poprilično strm, tako da pazite se. Evo gore gdje smo bili. Uspjeli smo se spustiti. Kažem da nije bilo strašno, slagao bi. Dosta je onoga malo kamenja, lako se okliznuti. Ima dio na kojem je blato, isto tako lako se okliznuti. A i maltene cijelim putem idete uz veliku kosiru. Evo stigli smo do auta. Da smo se umorili, jesmo. Ali put je stvarno prelijep. Ima i dijelovi koji će vas ostati bez daha, dijelovi koji će vas ostati bez hrabrosti, ali najvažnije ima i dijelova koji će vas ostati bez riječi. Tako da ovdje se stvarno isplati doći. Ovo je bila Visočica i njeni vrhovi, a mi se vidimo sljedeći put.